Evo nas u Danilu na igralištu ispred osnovne škole koja je u katastrofalnom stanju, bolje da je ne vidite. Na području cijelog Danila nemamo niti jednog vrtića, što je po meni jedna civilizacijska sramota. Osim vrtića, ovdje ne postoji ni trgovina u kojoj bi ljudi koji tu žive mogli obaviti svakodnevnu spizu. Ne postoji ni nogostup do kojem bi mogli ići do te trgovine koja ne postoji. Ako nisu bili u stanju u ovih 8 godina napraviti ove tri osnovne stvari koje bi poboljšale svakodnevni život ljudi u Danilu, onda je zapravo iluzorno očekivati od ove iste gradske vlasti da istim tim ljudima u Danilu pomogne u razvoju poljoprivrede i turizma. Za mene neće postojati ni jedan dio grada Šibenika u koji neću doći, gdje neću saslušati ljude i gdje neću raditi na rješavanju njihovih problema. U to možete biti sigurni.